Poštovani gospodine Kapetanoviću, navikli smo da se budimo uz vaš jutarnji program, a sad se spremamo za spavanje navijajući za vas. Ponosni navijači iz Tuzle. Pozdrav Tuzli, naravno. Znanje koje gradi BiH ponosno je na generala Jovana Divjaka. Pozdrav iz Banja Luke. Evo jedne poruke koja možda vama nešto i nasluti, gospodine Hajder. Dakle, gospodine Hajder, kada bi vi ušli u predsjedništvo, mislim da bi svima bilo bolje. Nikad se ne zna. Ne bi ja nikad predsjednik. Dakle, došlo je vrijeme da pročitamo rezultate, ali hajde da čujemo prognoze, ukoliko se naši učesnici usuđuju uopće prognozirati svoj plasman u večerašnjoj piramidi, odnosno u ovom malom finalu. Gospodine Hajder. Prognoza SMS-a ne bih nikad bio član predsjedništva, bit ću samo ako bude jedan predsjednik. Ne bi mi bilo žao izgubiti večera zaista od ova dva sagovornika i mislim da mi možemo biti puno bolji, malo su nam teme bile nesretne, ali je bilo zaista ugodno večeras. E pa ne mogu baš uvijek biti sretne teme, kako vi kažete. Gospodine Divjak. Pa ako bi glasao, ja bi za Nicole Kidman. A što se tiče, ostajemo... Ne ste za Severinu. Pa ne, kako Severina. Prepustili smo Zoran, Zokiju. Ne, ali mi ćemo evo ovdje nastaviti na onome našoj emisiji Djeca žrtava rata, naša trajna briga. Gospodine Kapetanović. Ja kad sam se sreo sa gospodinom Divjakom, kažem Jovo, kakva je situacija, kažem kakva je situacija, došao sam da te pobedim. A onda smo se kasnije dogovorili da na mladima svijet ostaje. E pa da čujemo da li na mladima svijet ostaje, ukoliko ste aludirali na gospodina Hajdera. Dobro. Treće mjesto sa osvojenih 24% glasova naših gledatelja osvojio je gospodin Zoran Kapetanović. Drugo mjesto sa osvojenih 34% vaših glasova, bili ste u pravu, na mladima svijet ostaje, osvojio je gospodin Jovan Divjak i pobjednik malog finala večerašnje piramide je gospodin Ermin Hajder. Čestitam. Dakle, 42% glasova gledatelja je odlučilo da vi pobjedite u večerašnjoj piramidi, odnosno u ovom finalu. Idete u drugo veliko finale. Pratit ćete piramidu. Mi ćemo narednih nekoliko sedmica tragati za još dva učesnika. Vi budite strpljivi, time i spašeni. Gledat ćete piramidu. Naravno, već smo se navikali na ovaj studio i ugodno je ovdje s vama svakako. I na sve pozicije. Prošli put ste bili na poziciji 2, čini mi se. A sljedeća pobjeda je na ovoj poziciji, tako? Pamćenje me drži. Nadam. Je li bilo teško večeras? Ne, ugodno, zaista i opet kažem sa ova dva sagovornika, zaista je bilo prijatno, a s vama lepo svakako. Poštovani gledatelji, budite s nama za 7 dana u isto vrijeme, na istom mjestu, ali ostanite do tada uz program BHT1. Laku noć.